predsjednik vlade Andrej Plenković sastao se sa sindikatima. Od lipnja rastu plaće zaposlenicima u državnim i javnim službama. Regres od 300 eura primijenit će se na sve. Pravosudni službenici nastavljaju sa štrajkom. Ministar pravosuđa Ivan Malenica u popodnevnim satima sastao se s njihovim sindikatom. Oni traže između ostalog dizanje plaća za 400 eura neto. Zgrada Dubrovačkog suda jutro spusta. Svi pravosudni službenici i namještenici su u štrajku. Odvijale se samo hitne rasprave. Sud jednostavno ne funkcionira jer bez službenika i namještenika sudovi ne mogu, u Republici Hrvatskoj ne mogu funkcionirati. Mislim da se to s ovim štrajkom konačno pokazalo. U susret parlamentarnim izborima provjerili smo kakve su ambicije dubrovačkog gradonačelnika. Jedan je od manje aktivnih saborskih zastupnika, no ne isključuje mogućnost nove kandidature na listi HDZ-a. Dobar dan, poštovani gledatelji u Dnevniku Dubrovačke televizije. Pao je dogovor, od lipnja rastu plaće za 219.000 službenika u državnim i javnim službama. Predsjednik vlade Andrej Plenković rekao je da je s predstavnicima sindikata dogovorena odluka o isplati privremenog dodatka na plaće za službenike u državnim i javnim službama, po kojoj će rasti plaća od 60 do 100 eura, pri čemu će najviše porasti onima koji imaju najmanje plaće. Dodao je i da će se regres od 300 eura primjenjivati na sve zaposlenike. Regres za ove godišnje odmore bit će 300 eura za sve, a plaće će biti povećane u lipnju, a isplaćene u srpnju, za 180, odnosno 60 eura za 219.000 ljudi. Ovime će biti obuhvaćeni i pravosudni službenici, da i to pitanje anticipiramo. U konačnici, svi zaposlenici unutar sustava obrazovanja su obuhvaćeni ovakvom intervencijom i ovakvom odlukom ili sporazumom između dviju strana. Tako da, formalno gledajući, nema razloga za štrajk. Uz ovo povećanje koje sada ide jednim ovim, možemo to i nazvati administrativnom promjenom ili administrativnim potezom, očekujemo isto tako i Vlada Republike Hrvatske u svojstvu poslodavca daljnja povećanja plaća. Ovo što je danas ujutro, ja neću reći dogovoreno, razgovarano, dakle ja ne mogu sad reći da li je nešto dogovoreno, da li su se svi usuglasili s time, ali jednostavno nisam bio na tom sastanku i GSV odmah se nastavio nakon toga. Ali ono po prvim reakcijama mogu zaključiti da je vlada i u tom dijelu podigla bruto isplate plaća za 219.000 radnika u državnom i javnom sektoru od 100 eura, odnosno 60 pa do 100 eura, da to može biti dodatni doprinos, ali da to isto tako očekujemo i kroz kolektivno pregovaranje od strane privatnih poslodavaca. Dakle, Hrvatska još kako sve ovo zbrojimo, svi ovi sad povećanja plaće, nisam siguran da će se pomaći sa dna europske zone gdje smo po prosječnoj bruto satnici najniži. Dok su jedni dogovorili, drugi štrajkaju. Hrvatsko pravosuđe od danas je u blokadi. Sindikat državnih i lokalnih službenika i namještenika pokrenuje štrajk u svim tijelima sudbene vlasti i državnom odvjetništvu. Pravosudni službenici i namještenici između ostalog traže dizanje plaće za 400 eura neto. U popodnevnim satima s njima se sastao ministar pravosuđa Ivan Malenica. Nakon sastanka dao je izjavu za medije. Očekuje da sindikati podrže sveobuhvatno povećanje plaća. A mi smo izašli s ovim jednim sveobuhvatnim prijedlogom. Dakle, to povećanje od 400 euro kroz koeficijente ne bi bilo u skladu sa zakonom o državnim službenicima koji propisuju određene limite za stručne spreme. Tu je danas sindikat istaknuo nekakve druge prijedloge kroz neke dodatke. Mi ćemo vidjeti što je s time i kako ćemo u narednim danima reagirati na to. Rasprave se ni u Dubrovniku ne odvijaju, osim onih hitnih, a s Općinskog suda u Dubrovniku poručuju kako je riječ o dugogodišnjem problemu kojeg se iz nepoznatih razloga ne rješava. Jutro zgrada suda pusta. U tijeku je štrajk pravosudnih službenika i namještenika, glavni problem niske plaće. Štrajk je pokrenuo sindikat državnih i lokalnih službenika i namještenika u svim tijelima sudbene vlasti i državnom odvjetništvu.
Mogu potvrditi da svi službenici i namještenici sudjeluju u štrajku. Uglavnom sve rasprave su se odgodile, radi se samo na hitnim predmetima i koliko mi se čini samo jedna rasprava onaj koja je bila hitna, hitnije naravi nije odgođena. Eto, sud ne funkcionira. Sud jednostavno ne funkcionira jer bez službenika i namještenika sudovi ne mogu, u Republici Hrvatskoj ne mogu funkcionirati. Mislim da se to s ovim štrajkom konačno pokazalo. A nakon što je u petak inicijalno odbijen pokušaj vlade da štrajk proglasi nezakonitim, Županijski sud u Zagrebu danas je tu odluku potvrdio. U međuvremenu su se sindikati sastali s premijerom i ministrima. Na sastanku je odlučeno kako se ide u povećanje plaća državnih i javnih službenika od 60 do 100 eura, no taj dogovor ne bi trebao imati utjecaja na štrajk jer pravosudni službenici i namještenici zapravo traže povećanje koeficijenta, a to ovim dogovorom nije postignuto. Zadnjih par dana sam dosta puta ponavljao da je sud imao velikih problema sa zapošljavanjem službenika i namještenika. Uglavnom su razlozi slabog popunjavanja bile plaće i nadam se da će se to konačno ispraviti. Mislim, nebulozno je da službenici koji ovdje imaju jako odgovoran posao su znatno manje plaćeni od službenika u nekim jedinicama lokalnih uprava, samouprava. Nama stvarno dosta službenika i bježi na takve druge poslove. A dok je štrajk u tijeku, teret snose stranke čiji su postupci u tijeku. Bošković kaže kako se trude sve pravovremeno obavijestiti, a dao je i preporuku za sve čije su rasprave i ročišta zakazani za dane pred nama. Obavljaju se samo hitni predmeti, obavljaju se, na primjer, u kaznenim predmetima samo pritvorski, u obiteljskim predmetima predmeti koji se tiču prava djece. Zemljišno-knjižni odjel rješava samo hipoteke i plombi i zabilježavanje plombi i to i u parničnim predmetima samo privremene mjere. Samo ono, održavaju se samo ročišta koja ne trpe nikakvu odgodu. Mi ćemo sigurno telefonima, to je najbrži način komunikacije, obavještavati odvjetnike i putem e-komunikacije ćemo obavještavati odvjetnike, a u slučaju da imaju neko koji ih zastupa, naravno da se svojim odvjetnicima posavjetuju, a ukoliko sami sebe zastupaju da pristupe sudu kako ne bi imali nekih štetnih posljedica. Inače, plaće zaposlenika sudova i državnog odvjetništva koji su sad u štrajku kreću se između 500 i 700 eura, a i sindikata državnih i lokalnih službenika i namještenika u internom su dopisu istaknuli kako ih se tretira kao građane drugog reda, ali da je to očito običaj vladajućih, pogotovo kad je riječ o službenicima čije su plaće niske. Iz vlade se opravdavaju reprezentativnosti, tvrde da ovaj sindikat nije dovoljno velik po pitanju broja članova kako bi bio relevantan za pregovore o osnovici za plaću, pa čak i za štrajk. No sud je donio svoju odluku, sad je još samo pitanje hoće li vlada pokazati volju za rješavanjem ovog dugogodišnjeg problema. Rekao je da se nakon izbora 2021. više neće kandidirati na političke funkcije, no čini se kako za gradonačelnika Mata Frankovića ipak još ništa nije isključeno. Dok javnost nagađa hoće li on utrku za novi treći mandat na čelu grada, čini se kako nije isključeno ni da će se naći na listi za Sabor na nadolazećim parlamentarnim izborima. Mato Franković ušao u Hrvatski sabor 2016. kad je na tom mjestu zamijenio Lovra Kuščevića, a zastupničkog se mandata odrekao manje od godinu dana kasnije kad je postao dubrovački gradonačelnik, no njegovi su apetiti porasli do izbora 2020. pa otad istovremeno obnaša dvije funkcije. Moj prioritet je biti gradonačelnik grada Dubrovnika, a ukoliko se pokaže da je gradu Dubrovniku potrebno da budem u Saboru, ja ću u Saboru biti, ali ukoliko se to ne pokaže, onda ću ja ipak ostati u gradu Dubrovniku jer je to moj prvi i osnovni prioritet. Zapravo bi ovdje trebali postići apsolutno suglasje u potvrđivanju ratifikacije. Do sad je u Saboru govorio 28 puta, bio je aktivan na samo 4 sjednice. Od toga je samo jedan put sudjelovao u pojedinačnoj raspravi.
Ja diskutiram isključivo i jedino teme koje su bitne za grad Dubrovnik ili ako se vezane za turizam, pomorsko dobro i slično. Dakle, to je ono što mislim da kao saborski zastupnik obnašajući dužnost i gradonačelnika mogu i trebam raditi, a na drugim raspravama u većini slučajeva ne sudjelujem. Parlamentarni izbori održat će se sljedeće godine, stoga je logično pitanje hoće li Franković i ovaj put dobiti mjesto na HDZ-ovoj listi. Pa ja se nadam da ne. Naime, kao što znate, ovo je moj drugi mandat u Saboru. Sada sam jedini saborski zastupnik s područja grada Dubrovnika i uz Boža Petrova, koji je iz Mosta, jedini s područja Dubrovačko-neretvanske županije, ajmo reći iz kvote HDZ-a. Tako da mislim da sam već nekoliko puta istaknuo u svojim javnim nastupima da vjerujem da uistinu imamo jedan širok broj ljudi koji su već prepoznati u politici, prepoznati su ljudima diljem Dubrovačko-neretvanske županije i vjerujem da moj angažman neće biti potreban. No, unatoč izrečenome, Franković za sad ipak nije isključio i tu mogućnost. Ukoliko predsjedništvo županijskog odbora odluči drugačije, ja ću tu odluku poštovati, ali evo moje nekako osobno uvjerenje je da imamo puno ljudi koji bi itekako mogli to dobro obavljati. Na izborima 2020. listu za Sabor u našoj 10. izbornoj jedinici predvodio je ministar zdravstva Vili Beroš. Franković je bio na 5. a župan Nikola Dobrosavić na posljednjem mjestu na listi. Kako će lista izgledati ovaj put predstoji za vidjeti, no predizborna je kampanja, ako je suditi prema aktivnosti vladajućih, već počela. Nakon štrajka i politike prelazimo na komunalne teme pa idemo u Župu Dubrovačku. Tamo već danima traje prijepor između dijela stanovnika ulice doktora Eduarda Miloslavića i tamošnjeg komunalnog društva Čistoća. Sve započelo uklanjanjem kante za smeće. U Župi je i danas bila Zrinka Majčica. Ponovno se vodi prepirka između komunalnog društva Župe Dubrovačke i dijela stanovnika ulice doktora Eduarda Miloslavića, nakon što su iz komunalnog društva reagirali na istup stanara i rekli kako su stanari znali da će kante biti maknute, stanovnik Župe Dubrovačke Daniel Morić ponovno pred našim kamerama poručuje kako su iznesene nelogičnosti i neistine. Htio sljedeće reći. Da gospodin Stjepo iz Župe, općine Župe Dubrovnik nije dvije, tri stvari rekao u redu i istinite. A ja ću i sad ponoviti i stojim iza toga. Prvo, bila je samo jedna kanta tokom ovih godinu dana, ne dvije, koje smo mi dvije, tri obitelji duperali tu i to je bilo, funkcioniralo sve u redu i što se njihove strane tiče, dovozili, odvozili uredno, zaista im priznajem to. Naglašava i kako su iz Čistoće odnijeli kante bez da ih je itko prije kontaktirao. I onda sam išao tamo pitati što je, jes mi smo je uzeli, ne možete vi, momentalno ovaj pročelnik je bio negdje Stjepo na ili odmoru ili bolovanju. I to je bila informacija jedina i zadnja, više me nisu ni informirali, ni dolazili, ni pitali, ni telefonski, nikako. Iz komunalnog odjela općine Župa Dubrovačka ponovno ponavljaju isto. Ističu kako je u posljednje vrijeme više stanara iste ulice koristilo navedene spremnike, te su bili prisiljeni spremnike ukloniti. Razlozima uklanjanja gospodin Marić je bio obaviješten, ističu iz komunalnog društva. Predmetna ulica nema tehničke mogućnosti za postavljanje i odvoz velikih spremnika od 1100 litara, a najbliže odlagalište se nalazi na prihvatljivoj udaljenosti. Napominjemo da navedeno prikupljanje otpada nije u nadležnosti komunalnog društva Župa Dubrovačka DOO, već je namjera bilo lakšati život građanima tijekom COVID krize. Sada je pak COVID kriza završila, kanti za otpad nema, a stanari imaju i apel prema općini. Ali bi molio, uistinu bi nam trebala ta jedna, barem jedna kanta, da možemo nas 3-4 obitelje starije, da možemo s njom se služiti i činiti odlaga smeće kako Bog zapovjeda. Iz komunalnog društva za kraj ističu kako bi poteškoće koje sugrađani imaju s odlaganjem kućnog otpada trebale završiti s konačnim rješenjem prikupljanja i odvoza kućnog otpada kojeg priprema tvrtka Čistoća.
Ostanite dalje uz Dnevnik, donosimo između ostalog i ove vijesti. Od sutra poskupljuje gorivo, benzin skuplji 6, a dizel 4 centa. Pitali smo građane je li Dubrovnik siguran grad za živjeti. A gdje si mene našao? Meni se prošlo ljeto dogodila pljačka stana, one dvije cure što su bile, jedan od 9 stanova, opljačkan je moj stan. Večeras od 20 sati ne propustite sportsku emisiju Time Out s Davorom Lopinom. Prošli tjedan radilo se punom parom u bivšoj remizi gdje je privatni poduzetnik Lovorko Milošević radi ono što je obećala gradska vlast na čelu s Matom Frankovićem, a nije realizirala nova parkirališna mjesta. Nakon izravnanja terena pristupilo se asfaltiranju površine. Asfalt je postavljen, pa jedino što preostaje jest iscrtavanje parking mjesta, postavljanje optike te rasvjete, a u konačnici i otvaranje oko 500 mjesta skupa s prostorom bivšeg Gradeljevića za sva vozila. Neslužbeno doznajemo kako niti jedan od dva parkinga neće biti u sustavu naplate sanitata. Ostajemo na temi prometa. Vlada je danas na telefonskoj sjednici donijela uredbu o utvrđivanju najviših maloprodajnih cijena naftnih derivata prema kojoj od sutra gorivo poskupljuje. Tako će sljedećih 14 dana cijena litre osnovnog benzinskog goriva iznositi 1,38 eura po litri, što je 6 centi više nego do sada, dok će litra osnovnog dizela poskupiti za 4 centa na 1,28 eura. Plavi dizel će se u iduća dva tjedna prodavati po cijeni od 0,78 eura po litri, što je povećanje za 4 centa. U posljednje vrijeme u medijima svjedočimo vijestima o sve češćim prevarama građana i pljačkama stanova. Provjerili smo s građanima koliko se osjećaju sigurno i smatraju li Dubrovnik sigurnim gradom za život. Izdvajamo najzanimljivije odgovore. Koliko po vama je Dubrovnik siguran grad? Po mom mišljenju je jako siguran grad jer sam ja tu zadnjih 8 godina, radim sezone i nisam imala nikad loše iskustvo. Siguran grad, 100% će Dubrovnik, jer nema lopovluka, nema krađe. Dobro, ima malo tega, što malo drogom komentuo, ali sve to sad to je minimalno. Ali nema lopovluka nekoga, nema krađe, nema probijanja u stanove i tako da dođe u starcima da ih pitaju da je nešto dignu pare i tako. Može slobodno se ostaviti otvorena vrata, neće niko ništa uzeti. Da sad, ali ima neki, ne moramo sve kompletno reći, ali rekao sam 80 do 90% to je to. Jako siguran grad. O čemu mislite? Pa imamo jako lijepo iskustvo u Dubrovniku, smo svake godine i jako siguran grad, sigurno se osjećamo gdje god da smo u gradu. Po vama je Dubrovnik siguran grad? A gdje si mene našao? Meni se prošlo ljeto dogodila pljačka stana, one dvije cure što su bile, jedan od 9 stanova, opljačkan je moj stan. Tako da, a siguran je, za djecu je siguran, ali ništa na svijetu nije sigurno, ništa se ne mora generalizirati. Siguran grad, ne može se reći da nije, evo. Pljačka se je dogodila kod mene konkretno, jedan od 8-9 stanova. Sve je moguće. Baš na vas? Baš na mene. Evo, ja sam u njemu 70 godina, pa nikad mi ništa nije bilo. Radio, slušao, zapovjedao i sve mi je bilo u redu. Sve je to danas promijenilo, pa i ne treba mi ostavljati otvorena. Zatvorite, vrata su da se uključavaju i uključavaju. Apsolutno, čujte, biti ovoliko stranaca i nas, ovoliko domaći, auta, vidite ovdje, je li ikada nešto. Ako su sudarili, dođe policija, riješi i idemo svojim putem. A ne znam, ja uvijek zaključavam vrata i ne idem puno kasno uveče i bojim se kad djeca dolaze kasno i tako. Negdje sigurnije od ostalih, ali ipak s dolaskom turista to je ipak pitanje. Negdje možda neka sredina. Ali po vama prije bio sigurni nego danas ili isto uvijek? A bio je sigurniji, ali da, bio je sigurniji. Da. Ali ipak novo vrijeme nosi svoje i to je tako.
A danas obilježava Svjetski dan zaštite okoliša. Ove godine s posebnim naglaskom na snažne aktivnosti u borbi protiv onečišćenja plastikom. Procjenjuje se da šteta za morski okoliš na globalnoj razini iznosi najmanje 8 milijardi dolara godišnje. Kakva je situacija s Dubrovačkim podmorjem po tom pitanju, provjerili smo iz prve ruke. Za Svjetski dan okoliša. Pa što se tiče Dubrovnika, što se tiče dubrovačkog područja, što se tiče podmorja od grada Dubrovnika, svake godine sve bolje i bolje, moramo se ono pohvaliti. Što se tiče naših građana, jako svjesni, pomažu nama kad smo na akcijama, zovu nas da dođemo čistiti njihove vale, tako da ono imamo punu potporu i grada Dubrovnika, turističke zajednice, tehničke kulture, sa čistoćom smo ono u odličnim odnosima. Pomažu nam sa svih strana, tako da što se tiče podmorja našega, top. Ne, samo neka ovako nastave, za par godina nećemo imati što radi. Pa na početku je to bilo puno više i puno strašnije, ajmo tako reći. Godišnje mi napravimo oko 10-15 akcija, zavisi od godine do godine kako nas ljudi zazovu, kako vale zovu. Sad, nedavno smo napravili jednu eko akciju u Trstenomu i možemo se pohvaliti, tamo je bilo 10 ronioca, da stvarno nema novoga smeća, ajmo tako reći. Vadili smo ono samo što je staro, ono otkopavali, ono, znači stvarno se vidi se napredak, ajmo tako reći. Lokrum smo godinama čistili i prije par godina smo išli u pregled i znači u valu od Portoča skoro pa nismo imali što izvaditi. Znači ponašanje samih ljudi dok dolaze tamo na kupanja je svake godine sve bolje i bolje. Znači ta ekološka svijest se malo probudila u ljudi. Pa za građane, kupače, uživatelje mora, poštujte more. Poštujte more ko što ste ga i do sad poštivali i ono će vam vratiti u više navrata, tamo tako reći, od ribe, od uživanja ili jednostavnije, ljepše je kupati se u moru koje je čisto, a ne u moru kojima plutaju raznorazni saketi i boce i tako. Uživajte. Taj saketić sa smećem sa sobom pa ga bacite doma. Sport. Sjajan uspjeh ostvarila je džudašica Župe Dubrovačke reprezentativka Hrvatske Iva Oberan na Grand Prix natjecanju u Tadžikistanu. U kategoriji do 63 kg osvojila je brončanu medalju, a svoj uspjeh rezimirala je za Dubrovačku televiziju. Naravno, ste žal za četvrfinalnom borbom koju mislim da sam mogla pobijediti. Bilo je dosta izjednačeno, ušli smo u golden score i mala neopreznost, odnosno greška me koštala prolaska u polufinale. U prvom kolu sam bila bolja od Ruskinje, odnosno sada predstavnice neutralnih sportaša. Zatim sam u četvrfinalu izgubila od Austrijanke. U repasažu sam pobijedila Njemicu i u borbi za broncu sam bila bolja od predstavnice Alžira. Evo, jako sam sretna i zadovoljna svojim rezultatom. Naravno, cilj je bio zlato, međutim, nakon što sam u zadnja tri turnira izgubila prvo kolo, evo, ovo je već veliki napredak i svakako medalja je medalja i ne mogu biti nezadovoljna. Vaterpolistice Juga osvojili su drugo mjesto na završnici Kupa Hrvatske za kadetkinje. Naslov je osvojila ekipa splitskog Jadrana koja je u konačnici do zlata stigla zbog bolje gol razlike od dubrovačkih vaterpolistica. Osim ekipnog uspjeha jugašica treba istaknuti kako je Emma Hanza proglašena najboljom vratarkom turnira. Pa dakle, mi smo igrali tri utakmice. Prva je bila protiv ekipe Mladosti iz Zagreba, njih smo uspjeli pobijediti. Nakon toga isto tu večer igrali smo protiv ekipe Jadran iz Splita. To je bila ujedno i najnapetija utakmica koja je završila sa rezultatom 6-6. Odmah smo znali da će se pobjednik odlučivati na gol razliku, te smo sutradan igrali protiv ekipe Pošk 1937 iz Splita i uspjeli smo ih pobijediti, no i dalje je gol razlika Jadrana bila veća i zbog toga smo
mi osvojili drugo mjesto na ovom kupu. Pa osim našeg kolektivnog uspjeha, evo ja sam uspjela osvojiti nagradu za najbolju golmanicu. Iskreno osjećam se super, ovo mi daje veliki poticaj da nastavim se još više truditi na treninzima i daje mi veliki vjetar u leđa s obzirom da neke moje suigračice i mene čekaju na dolazeće pripreme. I to sam bi se još htjela zahvaliti svim ljudima u klubu, suigračicama, treneru, jer bez njih ovo sigurno ne bi bilo moguće. Na tradicionalnoj međunarodnoj veslačkoj regati Jumbo koja je održana na Jarunu, članovi veslačkog kluba Neptun izveslali su odlične rezultate. Najzapaženiji rezultat ostvario je Vito Šutalo koji je osvojio zlatnu medalju. Evo što nam je rekao tajnik kluba nakon uspješne regate koja je bila uvertira za ono što slijedi već za par dana. Nastupili smo na tradicionalnoj Jumbo regati, međunarodnoj regati u Zagrebu na jezeru Jarun, gdje smo osim svih hrvatskih klubova imali i sve slovenske i srpske klubove, dosta jaka regata i naš Vito Šutalo je u konkurenciji skoro 30 i nešto skifova samaca za mlađe juniore izvesla u zlatnu medalju. Samim tim je dobio odmah i poziv izbornika da već sljedeći vikend nastupi na jakoj međunarodnoj regati na Bledu, s tim da ćemo ići u jednu kombinaciju sa veslačima Krke i nastupiti u četvercu na Pariće. S druge strane, treba pohvaliti Ivana Bana koji je u skifu za lake juniore isto u jakoj konkurenciji osvojio odličnu brončanu medalju i Mara Lasića, našeg novog veslača Nadu koja dolazi, koji je veslao također skif za mlađe juniore. On je išao u C finali, tamo bio drugi. Tako da, eto, sa jednom malom ekipom trener Bečić može biti zadovoljan, a i mi u klubu, naravno. Na trećoj stanici prvenstva Hrvatske na brdskim stazama, koja je održana u Skradinu, najbolje plasmane imali su predstavnici autokluba Župa Dubrovačka. Mario Barović, Željko Pavičić i Denik Metović osvojili su po 20 bodova, te osvojili ukupno prvo mjesto uoči četvrte utrke. Drugi po ukupnom plasmanu bili su vozači Dubrovnik Racinga, a treći predstavnici autokluba Konavle. Uoči četvrte stanice prvenstva Hrvatske na brdu u ukupnom poretku prvo mjesto drži Dubrovnik Racing koji ima 170 bodova, drugi autoklub Konavle koji ima 20 bodova manje, dok i pobjednik ove utrke Župa Dubrovačka trenutačno na četvrtom mjestu. Sutra oblačno sa sunčanim razdobljima. Umjereno do pretežno oblačno, duže obale poslije podne sunčanije. Mjestimična kiša i pljuskovi s grmljavinom koji lokalno mogu biti izraženi i vjerojatniji su na Jadranu u prvom dijelu dana, a u unutrašnjosti poslije podne i navečer. Vjetar na kopnu slab, na istoku i navečer umjereni istočni. Na Jadranu će većinom umjeren jugoistočnjak slabljeti i popodne okrenuti na jugozapadnjak. Najniža temperatura zraka između 12 i 16, na moru od 16 do 20, a najviša dnevna od 22 do 26 celzijevih stupnjeva, u gorju malo niža. Iako će biti najmanji, na jugu Hrvatske će barem ponegdje biti kiše, lokalno i grmljavine. U slabo do umjereno jugo i južni vjetar, jutarnja temperatura zraka od 16 do 20, a popodnevna između 24 i 26 celzijevih stupnjeva. U gradu slične vremenske prilike, tijekom cijelog dana uglavnom oblačno. Ujutro će puhati slab do umjeren istočni vjetar, koji će tijekom dana okrenuti na sjeverozapadni, noć tiha. Temperatura zraka kretaće se od 21 do 25 celzijevih stupnjeva. Idući dani također uz umjerenu naoblaku, ali tiho te uz ugodne temperature zraka koje će se kretati od 20 do 24 celzijeva stupnja. Temperatura mora je 22. U većini zemlje biometeorološke prilike neće biti sasvim povoljne. Pojačana naoblaka, osobito u unutrašnjosti zemlje, mnogima će kvariti raspoloženje. A ljudi osjetljivi na vrijeme mogu se žaliti na glavobolju, razdražljivost i umor. Najslabije izražen nepovoljan utjecaj atmosferskih prilika očekuje se na području Jadrana, posebice južnog. U nastavku od 20 sati sjedi sportska emisija Time Out s Davorom Lopinom. Hvala vam na pažnji, poštovani gledatelji, ugodan nastavak dana uz naš program.